izjavama za medije beskompromisan, ozbiljan, bez suvišnih riječi, a na svako pitanje istoga je trena spreman odgovor. Političkog tajnika Mosta, saborskog zastupnika i zamjenika gradonačelnika Metkovića Nikolu Grmoju tako doživljavaju mnogobrojni novinari. Imam osjećaj da što ih je više da se on bolje snalazi pred njima i čovjek ima dojam da što je teže pitanje da je u njega jednostavniji i lakši odgovor. Grmoja se politikom počeo baviti prije malo više od 4 godine, pred prošle lokalne izbore. Jedan je od osnivača Mosta nezavisnih lista koji je velikom većinom glasova u oporbu poslao dotad nedodirljivog gradonačelnika Metkovića Stipu Gabrića Jamba. Osnivanju Mosta prethodila je građanska inicijativa Spasimo dolinu Neretve, kojom su građani toga kraja digli svoj glas protiv gradnje niza hidroelektrana na Trebišnjici u susjednoj Bosni i Hercegovini. To je bila plemenita inicijativa koja je okupila očito i veliki broj građana i shodno tome smo mi i vidjeli da je to na neki način se otvaraju mogućnosti da se nešto ozbiljnije i krene po pitanju i politike. Nikola Grmoja kao jedan od glavnih motora, kao što je to i danas, uvijek je bio takav, je naročito puno tome doprinio. Bio je pokretačka snaga i na izborima za 8. saziv Hrvatskog sabora, na kojima Most, na iznenađenje mnogih, postaje treća politička snaga u Hrvatskoj. Ne treba se zavaravati da je to bila neka silna ekipa koja je to sve skupa pokrenula, to je krenulo od nekoliko ljudi. Evo, izraslo je u jednu ozbiljnu političku opciju, Nikola i dalje ostao isti, ostao je samozatajan, nije se nikada gurao u prvi plan, nije bio zastupnik u 8. sazivu Sabora, što je svakako mogao biti, tako da on je ostao i dalje nepromijenjen. Nije htio biti ni ministar, ostao je na mjestu zamjenika gradonačelnika Metkovića jer je, kažu njegovi suradnici, smatrao da u tom gradu ima niz problema koje treba rješavati. Ipak na posljednjim prijevremenim parlamentarnim izborima preferencijalnim je glasovima postao saborski zastupnik. Nikola je taj koji povezuje sve i ljude koji tu žive i one koji o tome odlučuju. Svjesni smo situacije kakva će nam se dogoditi zbog prometa u gradu Metkoviću, ali evo, Nikola je tu najviše povukao oko toga i uvijek je stvarno spreman. Kad mu ljudi dođu, on je odmah na njihovoj strani i svjestan je problema. Jednako je bilo i kad su se rješavali problemi stanovnika ulice Marka Marulića, uzduž koje prolazi granica između Hrvatske i BiH. Do sada niko nije prepoznao te probleme i da nije se on zauzeo za nas, mi bi valjda bili zatvoreni u nekakvu vrstu getoa gdje ne bi imali uopće osnovni uvjeta za život na ovom prostoru. I ostali stanovnici Metkovića koje smo pitali na ulicama pohvalno govore o Grmoji, kako o čovjeku, tako i o političaru. Uporno se bori i mislim da to od nas niko ne bi činio. Ništa za sebe ne čini. Politika Mosta mi se ne dopada, ali kao političar Nikola Grmoja, kao političar je jedan od jačih političara u Hrvatskoj. Politika Mosta ne sviđa se ni lokalnim čelnicima dviju najvećih političkih stranaka u Hrvatskoj. No Grmoji kao čovjeku ne mogu naći zamjerku. U političkom smislu nalazimo se na različitim stranama, pa mogu reći čak i u ideološkom smislu, no to ne umanjuje naše međusobno poštovanje. Nažalost, Nikola i Most su se odlučili na suradnju s HDZ-om na državnoj razini, što smatram da nije neka dobra stvar za Hrvatsku, jer su time jedan dio i ekstremne desnice uspjeli dovesti na vlast. Osobno gospodin Grmoj zaista nema loše mišljenje, ali smatram da njegovo političko djelovanje nije dobro ni za grad Metković, ni za građane Metkovića. Na proteklim izborima građani Metkovića su mu dali veliko povjerenje, izabran je za zamjenika. U početku je grad vodio dobro, ali protekom vremena grad je vođen zaista stihijski i bez jasnog cilja. Još je gora situacija nastala odlaskom čelnika Mosta u Zagreb. Bivši gradonačelnik Metkovića, kojemu je Most prekinuo 16-godišnju vladavinu, sigurno ne bi bio blag prema Grmoji, ali nije htio govoriti pred našom kamerom. Izraze neslaganja s političkim protivnikom prepustio je stranačkom šefu. Posebno se ne slažem sa izjavama koje su nevjerodostojne, sa pričama o partnerstvu, a ne koalicijama, sa pričama nećemo ni s jednima ni s drugima, pa onda odu s HDZ-om 2 puta i takve stvari. To nije vjerodostojno i naravno da to ne mogu podržavati i da ću to uvijek kritizirati, ali njega kao osobu cijenim, poštujem i rado s njim popričam i popijem kavu.
Grmoja će i na to sigurno imati odgovor, možda već na sljedećoj kavi. Ipak oni koji ga dugo poznaju nisu mogli naslutiti da će tih i marljiv učenik jednoga dana biti govorljiv političar. Važno je istaknuti da je bio poprilično zatvoren, moglo bi se reći samo zatajan. Izgleda tek da se poslije otvorio. Želim mu dobru suradnju, sve najbolje u radu i uvijek ne se sjeti da je bio naš Niđo iz 4. A. Ipak Niđo, kako ga prijatelji zovu, nije u svemu tako uspješan kao u politici. Netalentiran je, kažu, za sve sportove. Dobar dan, poštovani gledatelji. Gledate emisiju Nedjeljom u 2. Danas je s nama politički tajnik Mosta, gospodin Nikola Grmoja. Razgovarat ćemo o različitim temama, od suzdržanog glasa kod glasovanja o povjerenju ministru Barišiću, o prodaji INE, o Tomislavu Sauchi i o drugim temama, ali prije svega, dobar dan i dobrošli. Dobar dan. Prije svega, ima li neka plesna škola u Metkoviću? Pa ima plesna škola, ali ja nisam, što je vidljivo iz ovog priloga, pohađao. Malo su mi podvalili kolege oko da sam antitalent za sve sportove, ali vidljivo iz priloga da sam još veći antitalent, znači za ples, ali evo moram se ponekad i sramotiti za ljubav supruzi. Druga stvar, čuo sam da ste imali problema prilikom dolaska u ovu emisiju. Inače, mi se godinu dana dogovaramo, redovito ste me odbijali i sada skoro pa niste došli. Zašto? Pa imao sam nekakvih problema sa svojim osobnim automobilom. Nisam mogao voziti više od 100 na sat na autocesti i potrošio sam 3 rezervara plina do Zagreba, ali evo, uspješno sam stigao. Koliko je star auto? Je li red da se kupi novi? Pa 2007. Ja mislim da nije. Nadam se da ćemo otkloniti ovaj kvar i da ću ga još neko vrijeme koristiti. Krenimo na aktualne teme. Noćas u središtu Zagreba napad na LGBT klub. Kakav je vaš komentar? Pa osuđujem oštro, znači to nasilje koje se dogodilo. Mislim da u ovoj zemlji se svatko mora osjećati sigurno bez obzira na vjeru, naciju, spolnu orijentaciju i definitivno evo pozivam nadležne, znači policiju da ispitaju cijeli slučaj i pronađu odgovorne za taj nemili događaj. Saborski događaj, ono što je najsvježije, to je, krenut ćemo od ministra Barišića. Most je bio suzdržan. Zašto ste bili suzdržani kod glasanja o njegovom povjerenju? Pa evo već dulje vrijeme, znači i od samog imenovanja ministra Barišića dogodio se jedan sukob unutar akademske zajednice gdje su počele izlaziti nekakve negativne stvari po ministra Barišića. Imali smo jednu raspravu koja se svela na pitanje fusnote, iako su problemi puno dublji, znači HDZ je to nastojao svesti na pitanje fusnote. S druge strane oporba, znači koja je pokrenula tu inicijativu o neizglasavanju povjerenja, odnosno izglasavanju nepovjerenja ministru Barišiću, uopće se nije spremila za raspravu, što pokazuje da njihov stvarni interes nije bilo da se makne čovjek za kojeg oni smatraju da je plagijator, nego da se destabilizira vlada i da Most u biti izazove sukob s HDZ-om i da dođe do nestabilnosti u državi. Mi nismo nasjeli na tu igru. Zato smo i odlučili da u samoj raspravi nećemo sudjelovati. Tu smo dobro procijenili. Ti isti ljudi koji su sada veliki moralizatori su glasovali za ustavnu sutkinju koja je dokazani plagijator, a u ovom slučaju imaju nešto drugačije kriterije. Pričao mi je profesor Podoljnjak kada je na Odboru za Ustav rekao kolegici Vesni Pusić i Peđi Grbinu, posebno njoj kao profesorici, da nije u redu da se glasuje za nekoga koji je dokazani plagijator na još veću poziciju nego što je pozicija ministra. Tada Vesna Pusić nije imala nikakvog komentara, a Peđa Grbin je rekao morat ću s tim živjeti. Tako da evo, to je jedna licemjerna bila, ja bih rekao da je ta rasprava bila ogledni primjer licemjerja. Još gore je što čelnik oporbene stranke HNS-a Ivan Vrdoljak možda u skladu sa svojim prezimenom nije se uopće pojavio na samom glasovanju. Mi smo odlučili biti suzdržani, ali mi time ovu priču nismo zaključili. Mi nismo dali povjerenje niti ministru Barišiću, ali nismo željeli glasovati u jednom igrokazu koji je unaprijed pripremljen, jer da smo mi glasovali protiv ministra Barišića, ne bi mu bilo izglasano nepovjerenje, ne bi bilo dovoljno ruku, samo bi došlo do sukoba unutar HDZ-a, unutar vlade. Da, i Most bi se ponovo prikazao kao nekakav destabilizirajući faktor. Mi tražimo da se ovaj slučaj trezveno ispita.
posebno u svjetlu ovih novih događanja. Mi znamo da je u Augsburgu pokrenuta prijava oko same doktorske dizertacije i ako u tom slučaju dođe do nekakvog negativnog mišljenja sa strane Sveučilišta Augsburgu, ja mislim da će to biti signal i samom premijeru da ovdje nije pitanje samo fusnote i da je to postao jedan veliki teret za ovu vladu u kojoj mi sudjelujemo. A koliki je to teret? Ja ću sad svesti to pokušati svesti na neku osobnu razinu. Koliki je to teret recimo za vas osobno? Vi ste profesor bili do nedavno. Kakvu vi poruku šaljete učenicima? Odbor za etiku je utvrdio da se radi o plagiranju. Ministar se ispričao čovjeku od kojeg je prepisao, te, kako kažu u vladi fusnote, dr. Schlesinger, od kojeg je prepisao, sam je to nazvao plagijatom, dakle, rekao je da se radi o plagiranju. Kakvu poruku šaljete učenicima u ovoj državi da se može prepisivati i ostati nekažnjen? Pa ja ne šaljem takvu poruku. Rekao sam da smo mi svojim glasovanjem pokazali u biti da tražimo da se ovaj slučaj ispita. Nismo stavili točku na i, na primjer, kao ne znam, zastupnici HSLS-a Darinko Kosor, koji je glasovao protiv. Tako da mi tu nismo postupili kao klasični koalicijski partner. To je možda odgovor i gospodinu Beljaku na ovo pitanje koalicije i suradnje. Da, to je formalno koalicija, ali nije koalicija kakvu smo viđali posljednjih 20 godina u hrvatskoj politici. Mi nismo željeli na zahtjeve tog senior partnera HDZ-a glasovati po nekakvom njihovom mišljenju kako bismo mi trebali izraziti svoj stav. To ste rekli, ali recimo što se tiče glasovanja o ministru Barišiću, nije vaše mišljenje, dakle mišljenje Mosta, puno drugčije nego što je bilo prije 2 mjeseca kad se glasalo o mjestu potpredsjednika Sabora. Tu ste digli ruku za čovjeka koji je prepisivao 70% diplomskog rada. Tu se nema šta dokazivati, to se pogleda i vidi se da je prepisano. Od riječi do riječi 70%. Vi ste digli ruku za potpredsjednika Sabora da on može biti. Evo sad ste na drugom primjeru pokazali, vi tu niste ni simo ni tamo, što bi rekli u Zagrebu, ali ste pokazali da nemate mišljenje o svemu tome. Ma imamo mišljenje. Znači, zašto ste glasali za potpredsjednika Sabora da bude čovjek koji je 70% diplomskog rada prepisao? Vrlo jednostavno ću vam to opisati. Svi zastupnici u Hrvatskom saboru su glasovali i za gospodina Božu Petrova, koliko god se neki ne slagali s njim kao predsjednika Sabora, i za sve potpredsjednike. Što god ja mislio o Ivanu Vrdoljaku, ja sam za njega digao ruku jer je to bio nekakav dogovor ne većine vladajuće, nego cjelokupnog Hrvatskog sabora. Samo, gospodine Grmoja, to vam je ista stvar kao i kod Ustavnog suda. Vi sad kritizirate izbor sudaca Ustavnog suda, a iste argumente mi koristite za izbor potpredsjednika Sabora. Nije ista stvar, ali mi smo jasno rekli svoj stav o gospodinu Brkiću u prošloj vladi. Kakav smo stav zauzeli u ovoj vladi? Mi smo se suočili sa napadima, ne samo unutar HDZ-a, nego i cjelokupne javnosti, da je Most taj koji je kočničar, koji uvijek nešto koči i stavlja veta. Mi smo to radili u prošloj vladi i shvatili smo da takva vlada, neovisno o ovom slučaju aferi Konzultantica koja se dogodila, ne može opstati ako netko ko je partner uvjetuje kadrovsku politiku nekoj drugoj stranci. Praktički se dogodilo to da uvijek u HDZ-u kad izbiju nekakvi problemi, Tomislav Karamarko sjedne s nekim čovjekom koji nije mogao biti izabran na nekakvu funkciju i kaže, znaš stari, to su ovi mostovci, oni koče, ne daju, imaju nekakav problem. Ali moram vas samo pod pitanje postaviti, a niste li upravo zbog toga dobili glasove birača, da budete korektiv? Jesmo. Koliko god to bilo neproduktivno. Jesmo. Ako ćete ovako gledati kroz prste svojem koalicijskom partneru ili kako ga god hoćete nazvati, tek tada ćete se utopiti u HDZ. Ja se ne bi složio da mi gledamo kroz prste. Da gledamo kroz prste, mi bismo glasovali protiv i rekli da je ovo zaključena priča što se tiče nas. Mislim, ne bi vlada vjerojatno pala da se to dogodilo. Pa ja ne znam što bi se dogodilo u tom trenutku. Nepovjerenje bi bilo preveliko, a mislim da nekakve nove većine, s obzirom na to ko je pokrenuo ovu inicijativu, da do nje ne bi moglo doći, iako bi HNS vrlo rado uskočio vladajuću većinu, ali u ovom trenutku to nije moguće i ja mislim da bi tada opcija bila nekakvi novi izbori, jer ako mi glasujemo protiv ministra koji je u vladi, za kojeg stoje i premijer, onda smo iskazali nepovjerenje. Mislite da bi došlo do novih izbora? Pa ja mislim da bi u tom trenutku moralo doći do novih izbora, da smo na taj način postupili. Mi ovim nismo zaključili ovu priču, to sam odmah na početku rekao, tražimo da se sve ispita, ali mislim da građani ne bi dobro reagirali da smo mi u ovom trenutku ponovno izazvali nove izbore. Mislim da je ljudima dosta novih izbora i da žele nekakvu stabilnost. To ne znači da ćemo mi štititi ovu vladu pod svaku cijenu,
ako bi se događale nekakve krupnije stvari, ako bi, na primjer, u ovom slučaju došlo do nekakvog nepovoljnog mišljenja iz Augsburga, mi ne bismo mogli biti dio te vlade ako sam premijer ne povuče potez koji mora povući. Dobro, sad ja ovdje mogu postaviti pod pitanje zašto više cijenite mišljenje stranaca od mišljenja našeg odbora za etiku. Vrlo rado ću vam odgovoriti. Mi vidimo kakva je podijeljenost u Hrvatskoj akademskoj zajednici. Netko će reći da je to zbog interesa, ali najviša institucija, znači rektorski zbor, stoji iza ministra. Jednostavno, tamo je prijava gdje je čovjek i doktorirao. Neka oni kažu što je napravio. Ja mislim da u tom slučaju treba taj slučaj riješiti i riješiti se tereta koji je opterećujući za hrvatsku vladu. Druga tema, arhivi. Vi predlažete izmjene zakona o arhivima, predlažete otvaranje tajnih arhiva komunističkih službi. Moje pitanje prvo je zašto to radite kada paralelno to radi Ministarstvo kulture? Obratio sam im se s dopisom i oni, da otprilike skratim, kažu mi to sve radimo, ovo što i Most predlaže, to i mi sve radimo puno temeljitije, puno šire, a naš zakonski prijedlog u javnoj raspravi trebao bi se naći za 2 mjeseca. To vele iz Ministarstva kulture. Pa to je opet onda nekakva promjena priče u odnosu na ono što je bilo. Ja znam da je bilo najavljeno u 3. kvartalu. Nakon što smo mi izašli s inicijativom, bilo je najavljeno da će se u 3. kvartalu ići Evo citirat ću, pa da budemo sasvim točni. Kaže, Vlada Republike Hrvatske u godišnji plan normativnih aktivnosti za ovu godinu uvrstila donošenje novog zakona o arhivskom građu i arhivima u 3. kvartalu ove godine. Predviđamo da bi se prijedlog mogao naći u proceduri, odnosno u javnoj raspravi za oko 2 mjeseca. To je očito nešto novo nakon što smo mi izašli sa ovim prijedlogom. Ja sam čuo da se na tom zakonu radi 4 godine i ja mislim da je to više u biti nije ozbiljan pristup i zato smo u biti poduzeli inicijativu. Već 2 mjeseca radimo na ovom zakonskom prijedlogu i mislim da nema nikakvih razloga da mi njega ne uputimo u saborsku proceduru, a onda svi mogu dati, pa tako i Ministarstvo kulture i svi oni koji su zainteresirani svoje prijedloge. Pokazalo se i kod naših jamstava, znači većina tih zakonskih prijedloga je bila u proceduri i to u redovnoj proceduri. Pristali smo saslušati i oporbu i sve one koji svojim prijedlozima žele doprinijeti kvaliteti naših zakonskih prijedloga. Reforme, a vi i ja danas pričamo o arhivima. Most, reforme, arhivi. Nađite tu neku poveznicu. Javljali su mi se gledatelji prije emisije da dokle ćemo više o povijesti pričati. Ovo je nesumnjivo tema koju treba otvoriti i arhivi se trebaju otvoriti. Tu uopće nikakve sumnje nema. Je li baš Most trebao potaknuti otvaranje arhiva ili se od Mosta očekivalo reforme? Pa od Mosta se očekuju reforme i mi na tome radimo. Znači, trenutačno je u proceduri nekoliko naših zakonskih prijedloga. Sada idu u drugo čitanje kroz nekoliko dana. I sve ono što smo mi obećavali građanima da ćemo provesti, na tome radimo. Evo, plan gospodarenja otpadom je donesen. To je bila jedna od ključnih točki našeg programa. Znači, mi idemo u tom smjeru. Zakon o HRT-u sada ide u drugo čitanje. Znači, vidimo da ministar Šprlje najavljuje 25 zakona koji će biti poslani u proceduru samo u ovoj godini. Znači ide se u izmjene zakona o kaznenom postupku. Kako se tu našao onda zakon? Zašto vam je to toliko važno? Pa vrlo jednostavno. Znači smatramo da ovu priču o povijesti treba zatvoriti. Jedino je možemo zatvoriti ako to prepustimo povjesničarima. Priče o ustašama i partizanima u Hrvatskom... A to znači vama? Ne nama. Mislim meni... Ja sam povjesničar, ali sad se time ne bavim. Mislim na povjesničare koji se time trenutačno bave. Jednostavno zato što smanjio se intenzitet rasprava o ustašama i partizanima od kad je Most počeo participirati na hrvatskoj političkoj sceni. Puno je toga manje u Hrvatskom saboru, ali dalje kada dođemo do nekakvih tema koje ne odgovaraju dvijema najvećim strankama, to se izvuče iz ladice i ponovno počne ta priča. Pa vidjeli smo i kad smo mi izašli s ovim prijedlogom, nikoga nismo optuživali, nismo pokretali nikakav lov na vještice. Trezveno smo rekli idemo otvoriti arhive, neka se time bave povjesničari, ostavit ćemo povijest znači onima koji se time bave. Počele su nekakve optužbe gdje ima više udbaša, u kojoj političkoj stranci... To je politikanstvo, a arhive treba otvoriti. Moje pitanje je samo zašto je Mostu to najvažnije, recimo ne reforma obrazovanja. To bi se od vas očekivalo. Nama je važno, znači reforma obrazovanja, to nije naš resor.
A mene zasigurno kao profesora zanima obrazovanje i meni je bitna i sama reforma, ali isto mi je tako bitno da moje kolege, profesori, učitelji, nastavnici imaju normalna sredstva za rad. Pa oni sami kopiraju svoje testove. Oni nemaju osnovne uvjete za provođenje te reforme o kojima pričam. To su teme koje i vas kao roditelja zanimaju i mene kao roditelja, da mi dijete ne nosi torbu od 10 kila u školu, ali mi smo rekli da ovo nije ključna tema. Ovo nije ključna tema. Mi samo ovu temu želimo zatvoriti. Otvoriti arhive, dati povjesničarima da se time bave i zatvoriti ovu priču. Kako bismo zatvorili tu temu, moram vas i pitati, a čija je ideja bila da zovete u Sabor Romana Leljaka? Znači, što se dogodilo? Taj čovjek je amater istraživač. On je u Minhenskom procesu bio jedan od svjedoka, donio je jedan od ključnih dokumenata koji su dokazali djelovanje republičke i savezne UDBE i ja sam smatrao, znači nakon jednog njegovog... Vi ste ga zvali? Da, nakon jednog njegovog istupa u kojem je rekao da Most u biti ne planira otvoriti arhive, nego ih zatvoriti. Ja sam želio i te ljude koji se amaterski bave istraživanjem pokazati kakve su naše namjere i da će sa našim prijedlogom zakona i on i svatko drugi ko se bavi istraživanjem, pa čak i ako nije povjesničar, znači ako vas zanima nekakva vaša obiteljska tragedija ili sudbina, moći doći do tih podataka koji će mu biti otvoreni. S čovjekom smo porazgovarali, uopće ga ne poznajem, nije sudjelovao u izradi našeg prijedloga zakona. Ali zanimljiva stvar da nije sudjelovao ni u izradi slovenskog zakona. Nije, ali... On nema iskustva na tome području, osim što se amaterski bavi. Znate u čemu ima iskustva? Ima iskustva kako je zakon iz 2006. u Sloveniji i zakon iz 2014. utjecao na samu otvorenost i dostupnost arhivske građe. U tome ima iskustvo i koje su odredbe zakona to poboljšale, a koje su onemogućile. Znači, u trenutku kad ste ga zvali, jeste li znali da je osuđeni kriminalac koji je 4 godine odležao i to zbog toga što je 450 ljudi prevario, to zbog toga što je, evo, pričat ćemo ovdje i o Sauchi, odnosno o krivotvorenju potpisa. Dakle, krivotvorio je potpise ljudi da bi dizao kredite i te kredita naravno nikad nije dao tim ljudima. 4 godine odležao u zatvoru, to ne u Jugoslaviji, nego u Sloveniji od 2008. do 2012. Maltene jučer. Kako taj čovjek ima, ajde ovako da budem sasvim otvoren, od Mosta bi se očekivalo da ne zove kriminalce u Sabor. Imamo dovoljno, ako ništa drugo ovdje u Hrvatskoj, pa ne moramo još ljude optužene i osuđene za kriminal uvoziti iz Slovenije. Ja se s vama slažem, ali mi nismo znali za te podatke o čovjeku, znači doveli smo ga zbog konkretnog razloga. Ako ga je njemački sud uvažio kao svjedoka, odnosno dokumente koje je on donio, zašto mi ne bismo s njim porazgovarali o tim pitanjima? Sudu nije važna moralna vjerodostojnost. Jasno da smo znali te stvari, vjerojatno bi drugačije postupili. Evo da vas odmah pitam, biste li ga zvali da ste znali da je ležao 4 godine u zatvoru zbog prevare? Možda bi se čuo s čovjekom telefonski, objasnio mu što mi planiramo i što on misli, kakva su slovenska iskustva, ali to po meni nije najbitnija stvar. Mi smo pokazali u svom političkom djelovanju da imamo nultu toleranciju na korupciju i protiv toga se oštro borimo od lokalnih razina gdje smo se obračunavali s lokalnim šerifima, ali od kad djelujemo na nacionalnoj razini, svaka potencijalna afera za koju smo saznali da bi se mogla dogoditi, mi smo je pokušali stopirati i boriti se za nacionalne interese, da se ne bi ponavljale situacije kakve su se događale u Hrvatskoj, znači proteklih 20 godina. Kako vam se onda moglo dogoditi, ako se već pozivate na to, da ste pokušali promijeniti statut Hrvatskih voda da biste zaposlili čovjeka koji nema kvalifikacije? Dakle, ako smo od ikoga u ovoj državi očekivali da to neće napraviti, to je Most. Jer se Most upravo zaklinjao u to sposobnost, a ne podobnost. Evo, vrlo jednostavno. Dakle, opet da gledateljima, evo samo kratko, da pojasnimo o čemu se radi. Vi ste Marija Bukmira, htjeli zaposliti u Hrvatske vode, čovjek nije imao kvalifikacije, vi ste rekli, ok, ja vjerujem u njega, to baš vi, Nikola Grmoja, ja vjerujem u njega, promijenit ćemo statut pa ćemo ga tamo zaposliti. Vrlo rado ću vam odgovoriti. Znači, ono što se Mostu kroz cijelo vrijeme u protekloj vladi predbacivalo je to da čuvamo SDP-ove i HNS-ove kadrove. Stalno je bila ta priča, nikoga nismo smijenili, nikoga nismo doveli nigdje, nikoga nismo promijenili. Evo, cijelo vrijeme se događalo to i to smo mi stvarno napravili. Čak smo neke pomoćnike ministara na primjer u Ministarstvu uprave stavili iz drugih stranaka. Čovjek koji je sada saborski zastupnik SDSS-a bio je naš pomoćnik ministra. Znači uopće nikad nismo gledali stranačku iskaznicu niti bilo što drugo. Međutim, počelo se događati to da je Most bio napadan za stvari koje su činili ljudi koje mi nismo postavili. U Narodnim novinama
Bio je jedan naslov u Jutarnjem listu, Panenićev čovjek Čović oštetio Narodne novine. Da bi u transkriptu razgovora, ali to je doduše dole bilo stisnuto pri dnu stranice, bio transkript razgovora gdje Vrdoljak u biti nagovara Čovića da kupi robu od Hrvatskog nogometnog saveza koja se u biti ne može prodati. I to je bio nama signal da u ustanovama i poduzećima gdje su ostali nekakvi loši kadrovi, to ne znači da su svi kadrovi SDP-a i HNS-a loši, da je potrebno neke stvari mijenjati. U Hrvatskim vodama smo mi za čelnog čovjeka postavili HDZ-ovca iz Osijeka i on je i danas na čelu Hrvatskih voda. Pa mogli smo dovesti... Da, ali shvaćate što vas ja pitam. Zašto mijenjati statut da biste postavili svog čovjeka? Željeli smo znači kontrolirati cjelokupan sustav u kojem je postojalo mnoštvo loših, u najmanje ruku loših poteza. Većina naših čelnika jedinica lokalne samouprave dobro zna kada bi radili znači nekakve projekte za kanalizaciju, da bi bilo pitanje u Hrvatskim vodama zašto ste radili baš sa tom i tom tvrtkom. I onda bi, ako ste odabrali krivu tvrtku, onda biste imali probleme. Mi te stvari želimo promijeniti, ali smo isto tako u ovom slučaju rekli da pogriješili smo. Išli smo staviti čovjeka koji bi otišao, nismo ga željeli uhljebiti kako se pisalo, nego staviti znači, na mjesto s kojeg bi on, kada bi mi otišli iz Hrvatske vlade, zajedno s nama otišao. I to je bila greška i tada smo rekli da, napravili smo grešku i nismo to trebali raditi na takav način. I doduše sad imamo problema naći čovjeka koji je i od povjerenja, koji je stručan i koji udovoljava ovim kriterijima. Tu je uvijek taj problem. Ja sam ovdje, i ne samo ja, novinari pričaju o toj temi, sa Sandrom Švaljak razgovarao o tome što kada na te političke funkcije, kada dođe raspodjela tih, da tako kažem, političkih funkcija. Ona kaže, ja bi raspisala javni natječaj da postane gradonačelnica Zagreba za sva mjesta. Pa i za mjesta pročelnika ureda u Zagrebu, pa i za mjesta u holdingu i tako dalje. Ona kaže javni natječaj. Zašto vi ne raspišete javni natječaj, pa onda odaberete osobu koja je najpogodnija? To traje, to je procedura, mogu se žaliti ljudi, ali onda je relativno transparentno, premda i tada možete progurati svog čovjeka. Ja se slažem što se tiče javnih natječaja, ali znamo kako obično natječaji u Hrvatskoj završavaju, ali isto tako smatram da određene pozicije bi trebale biti političke. I onda ti odgovaraš, ali one najviše, znači onda ti odgovaraš za te ljude koje si postavi i ti ljudi zajedno s tobom i odlaze. Znači oni ne mogu ostati, ne mogu se uhljebiti, ne znam, u Hrvatskim vodama, na Hrvatskoj televiziji, na bilo kojoj javnoj ustanovi i onda ostati samo, otići na nekakvu lošiju poziciju i čekati novu promjenu vlasti kako bi se vratili. Ali dajte mi recite samo, je to vaša ideja bila? Čija je to ideja bila da se mijenja statut? Dakle, ako promijenite statut, evo dozvolite, samo pitanje, da biste postavili svog čovjeka koji nema kvalifikacije, pa znate da će to izaći u javnost i da će to izazvati negativnu reakciju. Čak i da mislite da je to u tom trenutku oportuno. Kome je to palo na pamet uopće? Ideja o promjeni statuta nije bila moja, ali znam da ovaj čovjek kojeg sam predlagao, da je dovoljno stručan i pošten. Ja vas ne pitam to. Evo, samo ću da zaključim ovu priču. Taj statut o kojem pričamo se mijenjao svako 3-4 mjeseca u Hrvatskim vodama, taj statut o kojem pričamo. I protiv toga se Most bori. Tako je, i mi smo nakon pritiska javnosti, zahvaljujem se javnosti, medijima i novinarima, rekli da, priznajemo pogrešku, napravili smo pogrešku, to više nećemo ponavljati. Ko je napravio pogrešku u slučaju Tomislava Sauche, to još u ovom trenutku ne znamo. Čovjek je u pritvoru. Međutim, danas je bivši premijer imao intervju od sati 45 minuta na N1. Mislite li vi da ima tu nekakve njegove odgovornosti? Ja to ne mogu tvrditi. Postoji nekakva, ajmo reći, moralna ili politička odgovornost jer je on tog čovjeka postavio za predstojnika svoga ureda, ali tvrditi da Zoran Milanović je povezan s tim, mislim da bi bilo neodgovorno. Meni je ta situacija bila jako čudna i žalosna. Žalosno mi je jer se radi o mom kolegi saborskom zastupniku. Mislim da to ruši povjerenje građana koje je onako narušeno u politiku i u političare. Ali evo, mislim da DORH ne bi išao sa pritvaranjem, sa istražnim pritvorom, sa svim ovim da nemaju nekakve čvrste dokaze. Vi ste i sami svjedočili o tome kako se novac za putovanja dobiva u Saboru. Kako? Pa mislim da je tu potrebno stvari mijenjati. Tu se radi o uredu, znači, za opće poslove vlade i Sabora i za razliku, na primjer, od grada Metkovića gdje morate priložiti sve račune, napisati početnu i završnu kilometražu, to u Saboru, vjerojatno i u vladi, jer isti je ured, nije slučaj. Ne znam hoće vam danas ovo proći za 3 rezervoara plina.
A ovo ne može ići ni na Sabor, a ni na grad Metković jer dolazim kao politički tajnik, tako da neću dobiti tu dnevnicu. A mislim da je tu stvari potrebno postrožiti i mijenjati jer jednostavno ljudi onako nemaju povjerenja u nas političara. Ako mi od ljudi tražimo nekakve strože kontrole, onda bi mi trebali imati nekakve još strože i više kriterije nego što ih očekujemo od samih građana. U današnjem intervjuu bivši premijer bio je dosta oštar prema Mostu. Kaže za Most je magla i nestaće kao magla vjerojatno u roku godinu ili dvije. Pa ja sam svjestan toga da Zoran Milanović zbog toga što se dogodilo ne može imati nekakve simpatije prema Mostu jer zbog Mosta i pojave Mosta morali su otići i Tomislav Karamarko i Zoran Milanović i naravno da oni nemaju dobro mišljenje o nama. Ono što je zanimljivo da istu sintagmu koju koristi Milanovićev bivši koalicijski partner Stipe Gabrić-Jambo koristi i on. Znači to je Jambina stara poštapalica o nama da smo magla, da ništa nismo napravili, da smo prevara i tako dalje, bez nekakvih konkretnih dokaza. Žao mi je sad što ne mogu pitati gospodina Milanovića kako to da ste magla kada vam je nudio da Božo Petrov bude premijer, onda niste bili magla u tom trenutku. Onda nismo bili magla, u tom trenutku nam je bilo sve ponuđeno, ali mi smo tada dobro prepoznali da se radi o jednoj pripremljenoj igri u kojoj bi Most, ja sam osobno bio protiv toga da gospodin Petrov odbije mjesto premijera, znači ja sam se zalagao neovisno o tome išli sa SDP-om ili HDZ-om da uzmemo mjesto premijera. On je bio žestoko protiv toga i mislim da mu je to jedna od najboljih političkih procjena koji je napravio. Nemojte reći da ste u tom trenutku rekli da biste trebali prihvatiti. Da bismo. Vi ste znači bili za predlog Milanovića. Neovisno o tome s kim bi išli, sa SDP-om ili HDZ-om, bili smo u tom trenutku da možemo od njih tražiti to i ja sam smatrao da to mjesto trebamo prihvatiti. Ja mislim da je Božo kao psihijatar na temelju svog nekakvog iskustva dobro procijenio jer biti premijer sa 15, odnosno 19 pa 15 ruku u Saboru, kada ne kontrolirate saborsku većinu, kada nemate ni snagu da kontrolirate, a to znamo da se događa jedan dio medija u Hrvatskoj, da biste vrlo brzo bili proglašeni kao isključivi krivac za loše funkcioniranje vlasti i mislim da bi to bio kraj i Bože Petrova kao političara, ali i Mosta kao političke opcije. Dobro, tu ste, ajmo reći, razmišljali na dulji rok. Međutim, kako to, moram vas to pitati, a mislim da sam to pitao i Božu Petrovu, kako ste se upustili u takav politički, ja ću ga nazvati diletantizam, kada ste odlučili o premijeru u roku 2 sata? To je neviđeno u hrvatskoj modernoj političkoj povijesti, da se premijer bira na taj način. Dakle, vi pojma niste, evo ja recimo nikad čuo za tog čovjeka nisam, dosta sam u ovome poslu, dosta dugo, nikad nisam čuo dok nije na televiziji bilo rečeno da je on kandidat za premijera i nakon sat vremena eto ti ga kao premijer. Ja vjerujem da ni vi niste čuli, a rekli ste može. Ja sam čuo za njega, spominjao se bio u nekakvim kombinacijama, ali u pravu ste, ja ću sad to razjasniti. Mi smo vjerovali u tripartitnu vladu. I mi smo to zagovarali nakon izbora i nadali smo se da će se te dvije najveće stranke slomiti i pristati na to i pristati na ove ključne reforme. Bili smo svjesni da ta tripartitna vlada vjerojatno ne može opstati 4 godine. Ali željeli smo započeti proces krupnih reforma u Hrvatskoj, barem kroz 2 godine. Međutim, kad je to sve puklo, bilo je očito da nas SDP s jedne strane, to se sada potvrdilo, znači Zoran Milanović pokušava samo privući u vlast, a onda, kao što je napravio i sa Prgometom, eliminirati. A s druge strane imali smo HDZ s kojim smo mogli onda sastaviti vladu. Bila je priča da je... Samo jedna sitna digresija, zapamtite što ste htjeli reći. Je li točno ona legendarna da ste u tim pregovorima izjavili Čača mi neće oprostiti ako HDZ ne dođe na vlast? Ne, to je kolega Hedl napisao u jednom svom članku, uopće to nije istina, pa uostalom iz mog djelovanja se može vidjeti tada, evo pratite izjave, da sam cijelo vrijeme pratio tu nit tripartitne vlade. I nakon što nas je Zoran Milanović izvrijeđao na presici, nakon što je profesora Podoljnjaka uvrijedio i zbog prezimena, što je apsolutno nedopustivo, ja nakon te presice, i smatram da je to pogreška jer sam tu naštetio Mostu prvenstveno, ja nakon te presice kažem vrata za SDP su i dalje otvorena. I onda Zoran Milanović radi ovaj preokret koji mu je možda Braun savjetovao ili neko drugi. Znači, iz mojih poteza je vidljivo da sam ja stalno držao istu nit, iako je ta nit možda naštetila u konačnici Mostu.
A ono što sam želio reći oko same naše mogućnosti da biramo premijera. Nakon što je bilo očito da nas SDP pokušava razbiti, mi smo imali samo jednu odluku. Ići na nove izbore ili ići u dogovor s HDZ-om. Ako idemo u nove izbore, bilo je tada već nakon toga odugovlačenja koje je više iritiralo sve hrvatske građane, bilo je jasno ako smo rekli da nas je SDP pokušao prevariti, da ne možemo ići s SDP-om. Znači, nakon novih izbora možemo ponovno ići samo s HDZ-om. Ne možemo pregovarati s SDP-om. I Božo Petrov je otišao kod predsjednice i bila je priča kao ono što je predsjednica rekla Boži Petrovu. To sve znam, ali ta 2 sata su mi ključna. Evo, kako se 2 sata bira premijer? Sad ću vam reći što se dogodilo. Predsjednica je rekla da do 5 sati se možemo ili dogovoriti sa HDZ-om ili idu novi izbori. Božo je sjeo sa Tihomirom Oreškovićem i ponovno na temelju svoje psihološke procjene čovjeka nama rekao ovo je dobar čovjek, ovaj čovjek je biznismen, nije sigurno kriminalac i sigurno voli Hrvatsku. I ja osobno sam tada, ja sam bio u Metkoviću i on mene zove, to mi govori, ja kažem ne, ja sam protiv, ja želim da ti budeš premijer. On me kaže Nikola, vjeruj mi, vidjet ćeš, nećemo pogriješiti. Ako prihvatimo mjesto premijera s HDZ-om, dogodit će nam se ista stvar kao i koja nam se događala s SDP-om. I to se pokazalo, znači, zamislite situaciju da je Božo Petrov bio taj kojeg su rušili. Ovako je HDZ bio taj koji je rušio svog vlastitog premijera kojeg su doveli. Da se ne zadržavamo previše na tim temama, ajmo na aktualne. INA. Prvo pitanje je, mislite li da je Martina Dalić u sukobu interesa? Zašto vas to pitam? Zbog toga jer, ako ništa drugo, slika govori više od 1000 riječi. Imamo onu sliku gdje ona sjedi u Banskim dvorima s jedne strane kao vladina pregovaračica, a s druge strane njezin suprug kao i pregovarač. Koliko je to oportuno za vladu da se dalje i dakle da Martina Dalić sudjeluje u tom procesu? Ja mislim da to nije dobro i mislim da je to sam premijer shvatio kada potpredsjednicu vlade Martinu Dalić nije stavio ovaj savjet oko INE. Ja mislim da to definitivno na nekakav način treba riješiti ili micanjem samog gospodina Dalića, ali definitivno to će biti isto tako nekakva opterećujuća činjenica za vladu, posebno u svjetlu ovih najava da se ide u otkup INInih dionica od MOL-a i definitivno tu stvar treba riješiti. Prije nego što mi krenete na taj otkup, odnosno na vašu ideju kako bi to trebalo izgledati, što kažete da se zadržimo još sekundu na novim informacijama koje stižu oko supruga gospođe Dalić, koji je sudjelovao u transakciji kada je tvrtka ININA Crosko, a to je HTV, odnosno moj kolega Majić, otkrio kada je tvrtka Crosko kupovala jednu drugu tvrtku, kasnije se ispostavilo da je bila loša investicija i iza tog svega stoji između ostalog i potpis Nike Dalića, supruga od Martine Dalić. Crosko, tema. Da, naš kolega Panenić je imao neki dan stanku na tu temu u Hrvatskom saboru. Evo, to je način na koji su funkcionirale tvrtke proteklih 20 godina. Znači, novac se izvlačio, kupljene su tvrtke koje uopće ne vrijede ništa, novac je završio na offshore računima, vraćen onda u Hrvatsku i Mađarsku. Koji za toga stajao, da li bivši premijer Ivo Sanader ili netko drugi, ali to je definitivno slučaj kojeg treba istražiti, a taj potpis gospodina Dalića je također jedna opterećujuća činjenica svakako. Kako se boriti s tom opterećujućom činjenicom? INA je, vidimo, u vrlo velikom fokusu i HDZ-a i MOST-a i cjelokupne hrvatske javnosti. Gledajte, u to vrijeme je to funkcioniralo, ja mislim, tako da Ivo Sanader donese odluku koja se onda mora provesti, ali zasigurno to nije dobra stvar za gospodina Dalića da je potpisao jednu takvu odluku. A evo, što će se događati u budućnosti, ja to samo mogu nagađati. Vi ne podržavate HDZ u ideji da se dijelom dionica HEP-a, odnosno od prodaje HEP-a, da se kupuje INA. Kao prvo, pitat ću vas uopće što će Hrvatskoj INA? Dakle, što će Hrvatskoj benzinske crpke i što će Hrvatskoj rafinerije? Neki i ekonomski stručnjaci, ali ne samo i ekonomski, nego i naftni stručnjaci kažu da to Hrvatskoj uopće nije potrebno. Da su nam potrebne rezerve i plina i nafte koje možemo imati za normalno funkcioniranje i gradova i sela i općina i eventualnu ratnu situaciju i slično, ali što će nam benzinske pumpe? Ja ću se ograditi, ja nisam nikakav, ja sam povjesničar, nisam nikakav energetski stručnjak, ali naš tim za energetiku unutar Ministarstva zaštite okoliša i energetike smatra da bi kupovina INE bila dobar potez, da je bitan za hrvatsku
hrvatsku energetsku neovisnost. Naravno da to zahtijeva i ulaganja u samu INA-u, da INA ne može ostati samo na benzinskim crpkama, ali pitanje je na koji način to provesti. Nije da se mi ne slažemo s određenim modelima. Znači model prodaje 25% dionica HEP-a može biti model. Mi smo predložili svoj, ja ga ne bi elaborirao jer kažem nisam stručnjak. Naši ljudi tvrde da je puno bolji i da ne povećava javni dug. Sad koji će model biti odabran, to će odlučiti ovaj vladin savjet. Mi smo samo rekli da ne želimo dopustiti da se sa HEP-om dogodi kao što se dogodilo s INA-om, da bi se išlo u daljnu privatizaciju. Mi smo tražili ustavnu zaštitu tih strateških resursa ako bi se odlučilo ići u ovom smjeru, ali neovisno o tome mislim da bi ta ustavna zaštita bila dobra ne samo zbog energetike, nego i zbog drugih naših resursa koji su možda u konačnici puno vrijedniji, poput na primjer vode. Dokle ide ta zaštita tih resursa? Mi imamo u ovom trenutku situaciju da je Agrokor relativno financijski nesolidan, da se tako izrazim. Treba li država intervenirati u eventualnom slučaju stečaja Agrokora ako se 60.000 radnika nađe pod znakom pitanja? Država je reagirala, mislim, za negdje sličan broj štediša Ljubljanske banke. Dakle, čovjek zapošljava 60.000 ljudi. Niko ne kaže da će on u ovom trenutku propasti, ali priča se da situacija nije baš najbezazlenija. Uostalom imamo izjavu ruskog ambasadora koji to potvrđuje, a Agrokor je zadužen jako puno u Sberbanci. Treba li država intervenirati u takvom slučaju? Pa država definitivno treba razgovarati sa Agrokorom, na koji način intervenirati, što napraviti. Zasigurno nije popularno spašavati gospodina Todorića. Zbog svega što se događalo u Hrvatskoj i načina na koji je stvoreno to carstvo, i ja mislim da je trebalo reagirati puno prije i ne dopustiti da se takvo carstvo dogodi. Ono što je problem je da ne samo ti ljudi koji rade u Agrokoru, nego činjenica da je Agrokor povezan sa mnogim tvrtkama u Hrvatskoj koje su biti posuđivale novac Agrokoru da može svojim kooperantima u biti platiti one usluge i robe koje je uzeo, i to je jedan, ja bih rekao, začarani krug koji bi mogao imati veliki udar i utjecaj na hrvatsko gospodarstvo. Nisam stručnjak, definitivno treba razgovarati i vidjeti kakve su opcije. Što ako bi, na primjer, Agrokor propao, do čega bi to dovelo u Republici Hrvatskoj? To bi sigurno tektonski poremećaj i izazvalo i država ne bi mogla gledati to, pretpostavljam, potpuno nezainteresirana. Sad kako i na koji način. Nadajmo se da do toga neće doći ne zbog Todorića, nego ako ništa drugo zbog hrvatskih građana, da, Todorića više manje. Kandidirate se za župana Dubrovačko-neretvanske županije, to je sigurno? Pa evo, radili smo nekakve ankete i jako dobro stojim u Dubrovačko-neretvanskoj županiji i traže od mene u biti da stanem dole na čelo i MOST-ove liste i da budem kandidat za župana. Predsjedništvo će, ja mislim, ovaj tjedan imati sastanak i donijeti tu odluku. Pa ja jesam, evo, iz priloga je bilo vidljivo da nisam želio ni u onom sazivu koji je prethodio, stao sam na 14. mjesto, nisam želio ići u Hrvatski sabor, želio sam ostati dole s Katarinom, pomoći oko Metkovića, niti sam želio pristati na ove ponude. Znači, jedan dobar dio MOST-a inzistirao da ja budem ministar unutarnjih poslova, ali smatram da sam apsolutno nekompetentan za tu poziciju i mislim da smo doveli pravog čovjeka koji je upravljao do sad tako velikim sustavima i tu smo pogodili. Znači, fokusiran sam na jug Hrvatske, iako sam sada politički tajnik, i ako se odlučim na tu kandidaturu i pobjedim za župana Dubrovačko-neretvanske županije, mislim da ću morati dati ostavke na stranačke funkcije jer jednostavno neću moći pratiti znači i ovu nacionalnu razinu, a i tu situaciju na jugu Hrvatske, jer Dubrovačko-neretvanska županija zahtijeva jednu punu pažnju i posvećenost. Biste li se kao župan povukli sa saborske pozicije? Pa kao župan se moram povući sa saborske pozicije, iako je meni drago biti saborski zastupnik. Mislim da korektno obavljam tu dužnost i volim u biti upozoravati na nekakve loše situacije u hrvatskom društvu preko saborske govornice, ali evo, ja mislim da je interes i MOST-a, a i općenito juga Hrvatske da uđemo u ovu utrku. Dobro, dakle, neće se mijenjati zakon kao u slučaju gospodina Komadine i ono što je bilo, one pretumacije. Ali konkretno, sad pitanje, kažete da ste mogući kandidat.
Koje je vaše mišljenje, i da ste zainteresirani za jug Hrvatske, koje je vaše mišljenje o Luki Gruž i mogućem davanju Turcima u koncesiju te luke? Mi smo svoj stav tu jasno rekli, znači lista Srđe grad koju mi podupiremo u Dubrovniku jasno rekla da grad Dubrovnik može preko svojih tvrtki ući u tu investiciju i upravljati terminalom. Mislim da dolje ima dovoljno stručnih ljudi koji to mogu odraditi i da ova investicija po nama nikako nije u interesu grada Dubrovnika. Osim toga, da bi se ušlo u bilo kakve investicije, mislim da je potrebno prvo napraviti jednu strategiju razvoja i cruising turizma općenito i vidjeti koji je broj turista koji ulaze u Dubrovnik optimalan za očuvanje dubrovačke stare jezgre. Mislim da sve te stvari treba uzeti u obzir i sukladno tome se ponašati. Nažalost, političari i u Dubrovniku, a i u Dubrovačko-neretvanskoj županiji često na taj način ne postupaju. Nećemo puno o ovoj temi, ali jedan od argumenata mogućeg turskog koncesionara je taj da oni drže neke od najvećih luka na Mediteranu i da bi s tim potezom u stvari Dubrovnik puno dobio, jer da ne bi bio, kad se govori o kruzingu, samo destinacija gdje će turisti doći i ostati 2 sata, nego da bi to bila i destinacija iz koje bi se kretalo na putove, gdje bi završavali putovi. Dakle, da bi se turisti puno dulje zadržavali i u krajnjoj liniji pridonosili više porastu hrvatskog BDP-a, što u ovom trenutku turizam i puno radi. No dobro. Utjecaj crkve na most. O tome se stalno priča, da ste vi na neki način ekspozitura crkve. Kakva iskustva imate s katoličkom crkvom u Hrvatskoj i koliko crkva ima utjecaj na vas? Pa ja sam praktični vjernik, ali u smislu djelovanja političkog, crkva nema nikakav utjecaj na nas, ni na lokalnoj razini, a ni na nacionalnoj razini. Pa mi u glavnom odboru imamo ljude koji su muslimanske vjeroispovijesti, imamo ljude koji su nam kandidati za nekakve ključne pozicije, koji su ateisti ili nevjernici, znači to nam uopće ništa ne znači. To je jedan pokušaj da se uvijek prikaže da netko stoji iza mosta, iza našeg uspjeha, mora stajati netko, neko će reći s desnice, čuo sam takve priče, iza njih stoji UDBA, onda sa ljevice iza njih stoji katolička crkva, mora se naći netko tko stoji iza tog mosta. Radi se o tome da se u Metkoviću skupila jedna skupina ljudi koja je odlučila mijenjati stvari u svojoj lokalnoj sredini, da smo onda vidjeli da se i na drugim mjestima u Hrvatskoj pojavljuju slični ljudi, u Omišu, u Tompojevcima, u Velikoj Kopanici, u Gradecu. I mi smo se samo s tim ljudima povezali. Evo, Tomislav Panenić koji je bio ministar gospodarstva, sjećam se, našli smo se u hotelu Narona u Metkoviću, on je bio na nekakvom proputovanju. Čuo je što mi radimo. I onda kaže, pa zašto se mi ne bi uvezali, napravili nešto, mislim, evo, koče nas na županijskoj razini, koče nas na državnoj razini. Zašto ne bismo pokušali mijenjati nekakve stvari na nacionalnoj razini? I tako je došlo do stvaranja mosta. Što se tiče crkve, vi imate tu jedno, da tako kažem, ekskluzivno stajalište, javno ste ga objelodanili, da mislite da bi se crkva trebala financirati, i katolička crkva i sve ostale organizacije vjerske u Hrvatskoj, po njemačkom principu. Je li to vaše osobno stajalište ili stajalište Mosta? To je moje osobno stajalište, iako modeli financiranja utječu i na nekakvu situaciju u društvu. Ovaj model koji mi sada imamo, on je nekako solidaran model. Zašto? Zato što svaki građanin Hrvatske, bio on nevjernik ili vjernik, financira i crkvu, a isto tako onaj koji je vjernik ili koji je možda desno orijentiran, financira i nekakve udruge s čijim se djelovanjem ne slaže. Ali to je jedan solidaran model u kojem se društvo ne dijeli. Kad izaberete model u kojem svatko daje novac onome kome želi, ipak stvarate određenu podjelu u društvu. Je li to bolje? Ja mislim da da, jer onako imamo sada te podjele, onda napade, ne znam, financiramo crkvu iz proračuna, zašto ja kao nevjernik moram to učiniti. Tako da je to jedno puno dublje pitanje, a to moraju rješavati crkva i država. Ja mislim da crkvi to, što se tiče s financijske strane, ne bi ništa štetilo, samo bi joj možda pomoglo da bude što vjerodostojnija u, propovijedanju onoga što je njeno poslanje. Dakle, to vuče i pitanje revizije Vatikanskih ugovora. Da, pa naravno, ali onda trebaju sjesti predstavnici katoličke crkve i predstavnici države i krenuti u tom smjeru ako je to model za kojeg se društvo odluči. To je vaše osobno mišljenje. Mislite li da biste naišli na potporu i u Mostu? Pa ja mislim da ima kolega vjerojatno koji dijele moje mišljenje, ima oni koji misle drugačije. Ja mislim da crkvi to ne bi štetilo, a da bi postala vjerodostojnija. Sad je pitanje samo ove solidarnosti u društvu i do čega bi to u konačnici dovelo. Što bi onda rekli, u biti kako bi to, do kakvog stanja u društvu bi to dovelo? Evo, ja ne mogu to procijeniti kao sociolog.
Ne, sjećam se da sam ovdje jednog od SDP-ovaca pitao, dobro, pa mora li Nikola Grmoja biti za reviziju Vatikanskih ugovora, a to se očekuje od SDP-a. Međutim, i oni su bili tu i cijelo vrijeme dok su bili na vlasti nisu potezali to pitanje jer su znali da bi vjerojatno izgubili dosta glasova birača. Pa pretpostavljam da je i u vašem slučaju to tako, da nećete to pitanje potezati jer je u konzervativnom dijelu biračkog tijela to dosta važna tema. Sumnjam. Ja mislim da to nije, da to vjernicima nije ključna tema. Znači, zašto? I mislim čak da i dio crkve vjerojatno da ima ljudi unutar crkve koji misle dijele moje razmišljanje. Ne vidim zašto bi to bio nekakav problem. Samo kažem pitanje kako bi to utjecalo na ovo pitanje solidarnosti u društvu. Jeste li zabrinuti činjenicom da vam prema istraživanjima potpora pada od trenutka kada ste ušli u Sabor? Dakle, ta potpora je pala za nekoliko postotnih poena. Ono što vas želim pitati, a na početku sam izrekao tu konstataciju, da postoji velika opasnost da ćete se utopiti u HDZ-u i da je takva percepcija građana. Vi ste na neki način protestna stranka i kao takvi ste dobili glasove i u protekle 2 godine pretpostavljam da ste vi toga svjesni da su građani baš zbog toga glasovali za vas. Sada kada ste pri vlasti, postoji velika opasnost da vas HDZ pojede? Ne postoji takva opasnost, to se vidi iz ovoga što će se dogoditi na lokalnim izborima. Mi nigdje ne idemo s HDZ-om u koaliciji i u biti smo veliki oponenti HDZ-u, posebno na jugu Hrvatske. Znači, evo, kandidirali smo čovjeka, ja sam rekao da je on njima noćna mora, Roberta Pauletića, za splitskog kandidata za splitskog gradonačelnika, koji također izvrsno stoji u anketama. A evo, nakon što smo proveli te ankete, mislimo i ozbiljno razmišljamo o tome, a vjerujem da se to HDZ-ovcima neće svidjeti, da u Splitsko-dalmatinskoj županiji za župana kandidiramo našeg saborskog zastupnika Miru Bulja. Znači čovjeka kojeg ljudi prepoznaju kao borca za malog čovjeka, koji ima iznimnu popularnost ne samo u Cetinskoj krajini, nego općenito u Splitsko-dalmatinskoj županiji, tako da mi nigdje nismo ušli u nekakve dilove s HDZ-om koji su uobičajeni kada imamo dvije stranke koje zajedno funkcioniraju na nacionalnoj razini. Koliko je izvisno da će on biti kandidat vaš? Pa odluku ćemo donijeti idući tjedan, ali kako stoji u anketama, ako on sam to prihvati, moglo bi biti svega dole u ovim južnim županijama. Nadam se da će prihvatiti poziv u ovu emisiju. Isto godinu dana se dogovaramo. Pa ništa, samo da se vratim na ovu temu o kojoj smo razgovarali. Ne mislite li da je Živi zid preuzeo tu vašu, da tako kažem, protestnu bazu birača? Ja ne mislim. Znači, ja od kolega iz Živog zida nisam čuo ni jedan konkretan prijedlog, nijedan zakonski prijedlog nije došao u proceduru. Evo, istaknut ću primjer jednog oporbenog zastupnika koji je jako konstruktivan i konkretan. Goran Aleksić, predstavnik stranke Snaga, znači nekadašnji član udruge Franak, znači čovjek koji je uzeo jednu temu, znači bavi se bankama i tim bankarskim sustavom, ima jako konkretne i konstruktivne prijedloge. Mislim da to nekakvo oduševljenje ekscesima u Hrvatskom saboru, da je ono kratkog vijeka, da ljudi ipak traže konkretna rješenja za situaciju u Hrvatskoj i da Živi zid, a to se pokazalo i na ovim izborima koji su bili, oni su bili prije prvih izbora popularniji puno od Mosta i prije ovih drugih izbora. Na kraju smo mi dobili puno više zastupnika. Znači, mislim da će rezultati koje mi radimo u našim ministarstvima i nastojanje da mijenjamo stvari u Hrvatskoj i naša borba protiv korupcije općenito u Hrvatskoj, da će građani to prepoznati i da će nam dati povjerenje. Sjećam se, prije godinu dana ste u emisiji Saše Cvetojevića Pressing rekli da podržavate apsolutno tadašnju kurikularnu reformu Borisa Jokića. Ta reforma se nije dogodila, odnosno neslavno je propala. Što danas podržavate? Podržavam također reformu, izabrano je novo povjerenstvo koje treba provesti. Ja se nadam da će svi hrvatski i učitelji, profesori, nastavnici se uključiti u taj proces, da će sve ono što je dobro i što je napravila prošla skupina, da će biti implementirano, ali kao što sam rekao, ključni problem da bi se sve to moglo provesti je stanje u hrvatskim školama gdje učitelji, nastavnici, profesori nemaju osnovne uvjete za rad. Naravno, moramo se i kao društvo i kao država potruditi da
im povećamo i plaće, jer jednostavno njihov status u društvu nikako nije dobar i ne mogu ni kod samih učenika izazivati autoritet koji je potreban, znači, da bi im mogli prenositi znanje. Ali zašto ta tema vama nije važna? Vi kažete nemate ni jedno ministarstvo preko kojeg biste to mogli napraviti, ali možete se zauzimati za tu temu. Pa ta tema je se. prevažna i unatoč tome što ljudi misli. Tu se u Zagrebu okupilo 40.000 ljudi na prosvjedu za tu reformu, međutim, da smo danas ovdje raspravljali sat vremena o reformi školstva, to niko ne bi gledao. Međutim, unatoč tome, o toj temi treba razgovarati i treba je stavljati na dnevni red i možda, ako je Most za reforme, a ja se nadam da jest još uvijek, da bi to bila i tema za vas. Pa to je svakako tema za nas i mi ćemo na tome inzistirati. Što se tiče samog prosvjeda, u tom trenutku prosvjed je bio više prosvjed protiv vlade, odnosno Tomislava Karamarka i ukupno društva u cjelini. Znači, zato je tolike ljude digao na noge, ali definitivno to je jako bitna tema, jer ako ne budemo ulagali u obrazovanje i znanost, ova država neće ići u pravom smjeru. Priupitat ću vas sad dvije stvari, odnosno neizvršenja obećanja sa strane Mosta. Jedna od njih je bila prije 2 godine plaća od 9.999 kuna za saborske zastupnike. Postali ste saborski zastupnici, ne da se nije smanjila plaća, nego se povećala. Ovako, znači, mi smo imali jedan performans ispred Hrvatskog sabora na kojoj smo digli table i napisali smo, ne znam, plaća 999, ne znam, 9 regija, sve je bilo u znaku broja 9. Poruka je bila, treba ići u tom smjeru, znači u smanjenju saborskih privilegija, u smanjenju broja regija, administracije, općina u Hrvatskoj, kojih je definitivno previše. Znači, pa ne znam ko ozbilja misli da je sve te devetke, da je to bila nekakav ozbiljan ili promišljen prijedlog. To je bio performans, ali to nam se naravno sad uvijek nabacuje, ali vidljivo iz političkog... A nije samo bio performans. Božo Petrov je izjavljivao da je to nešto zašto je, od vas to nisam čuo, ali od Bože Petrova jesam. 10.000 kuna plaća da bi to trebao biti maksimum. Da se odmah razumijemo. Ja mislim da je to populizam i da se taj populizam vama obio glavu. Saborski zastupnici ne bi trebali biti potplaćeni, trebali bi biti dobro plaćeni da rade svoj odgovoran posao. Mogu objasniti i ne samo na riječima, konkretno na djelima što su radili Mostovi saborski zastupnici. Znači, ukinuta je privilegija 6+6, znači u Saboru. To je ispunjenje obećanja kojeg smo dali. Ne samo to, svi naši saborski zastupnici iz prošlog saziva odrekli su se toga i nisu uzeli tu privilegiju. Znači 6 mjeseci puna plaća, 6 mjeseci pola plaće. Osim toga, poslali smo nakon pregovora s HDZ-om gdje su oni inzistirali da se ne ide na kažnjavanje svaki nedolazak u Sabor svaki dan. Oni su smatrali da je to pretjerano. Zašto ste tu popustili? Pa tu biste dobili vjerojatno i podršku SDP-a. Ma šta o tome rekao njihov bivši premijer? On danas kaže, pa ne moram se pojavljivati na poslu u Saboru, jer to nije posao. Ma ne bismo dobili potporu u Saboru, jer kad je bila sad porezna reforma, poslali smo prijedlog da se zamrznu plaće saborskim zastupnicima i nitko, ama baš nitko, taj prijedlog nije, osim, ne znam, možda Živog zida. Ja mislim da su oni podržali. Dajte mi recite ovako na osobnoj razini, zašto je to neprihvatljivo da ljudi koji rade u Saboru, ako ne izvršavaju svoje obveze, jednostavno ne budu plaćeni toliko koliko... Šta je tu problem? Meni to nije neprihvatljivo. Ja smatram da trebamo dolaziti ne nužno u sabornicu. Pa ne, da budu aktivni ljudi, nego da dođu u Sabor. I mi u Saboru imamo sastanke s ljudima, pripremamo se. Naravno, ne morate cijelo vrijeme biti u sabornici, ali trebate dolaziti na posao. Evo, gledajte, trudimo se biti aktivni i trudimo se biti u Hrvatskom saboru. Sada ide prijedlog zakona prema kojem će se kažnjavati nedolazak u Sabor petkom. Mi smo tražili da se ne kažnjava svaki dan, ali HDZ na to nije želio pristati. Oni smatraju da posao saborskog zastupnika može biti rad na terenu. To je i Tomislav Karamarko tvrdio da se ne pojavlja u Saboru zato jer puno radi. Pa onda neka stranka plati. Ma i slažem se, ja se slažem, ali evo, mi sada nemamo potporu za ove naše prijedloge dovoljnu. Da imamo 76 ruku u Hrvatskom saboru, to bismo proveli. Ali vidite da idemo u tom smjeru. Znači, ukinuto je 6+6, ide kažnjavanje petkom, pokušali smo i zamrznuti plaće saborskih zastupnika, ali evo, nije prošlo. Minuta do kraja, omiljene knjige.
Mali princ i junaci Pavlove ulice. S tim sam htio početi, ali puno je važnih tema. Rekao, ajde da ih ne ispustim, ali ovo vam mogu pitati. Nisu to bile omiljene knjige, nego sam razgovarao s kolegom Hedlom za jedan intervju. On mene pita koje se knjige sjećate iz djetinjstva i škole. Pa nemoj tu se sramiš, to ima veze. Ne To su odlične knjige. Ne, srami se junaci Pavlove ulice, to sam mu rekao prvo, onda Mali princ, junaci Pavlove ulice. Sjećam se kad sam čitao nakon smrti Nemečeka na toj stranici, toliko sam plakao da nisam mogao vratiti knjigu u knjižnicu, bilo mi je neugodno. I onda je on sad pokušao razviti zbog čega je Grmoji ta knjiga najdraža i onda kaže ili je zbog toga što želi se obračunati s jačima u svojoj jedinici lokalne samouprave u državi, ili onda je dodao ili se želi obračunati s crvenokošuljašima. Ja mislim da je ovaj prvi motiv u pitanju i da sam se u biti cijelo vrijeme ponašao nekako Don Kihotovski i uvijek sam nastojao se boriti za promjenu nekakvih stvari što u svojoj lokalnoj sredini, što na nivou države. Hvala vam lijepa na gostovanju u emisiji. Apropo, ne treba se sramiti tih knjiga. Ako se ne varam, akademik Viktor Žmegač tvrdi da u svojim 90. godinama ponovno čita Karla Maja. Ne sramim se. Evo i priznao sam jednu situaciju kad sam čitao tu knjigu. Može. Hvala vam lijepa na gostovanju u emisiji. Poštovani gledatelji, to je bilo sve za danas. Sljedeći tjedan gost Hrvoje Hribar. Do tada, doviđenja.